Teretni brodovi na plaži Zanzibara, začinskog otoka u Indijskom oceanu. Kolone nosača kao i prije više stotina godina. Kao i prije, nadničari sanjare o boljem životu. Iskrcaj i ukrcaj na plaži, vratima u veliki bijeli svijet. Više od 3/4 stanovništva potomci su nekadašnjih robova. Zanzibar, na arapskom otok crnih. Kao radnici na plantažama začina uglavnom su se preobratili na islam, ali u srcu i dan danas vjeruju u stare afričke duhove. Zanzibar, začini, duhovi i drugovi. ...30 km ispred obale Tanzanije, u Indijskom oceanu, leži Zanzibar. Arhipelag se sastoji od dva glavna otoka, Unguje i Pembe, te od još 50 otoka. Zanzibar ima djelomičnu autonomiju unutar Ujedinjene Republike Tanzanije. Zanzibar, lagan i bezbrišan. Pred vratima aviona prostire se na daleko rasud otočni svijet u Indijskom oceanu. Već su prije 1000 godina pomorci s Arapskog poluotoka i iz Perzijskog zaljeva uredili svoje uporišta na Zanzibaru. Oni su još davno prije Portugalaca trgovali na svim obalama Indijskog oceana, među Afrikom, Južnom Perzijom, Indijom, pa čak i daljnjim zemljama. Na otočju živi nešto više od 1 000 000 stanovnika, a u glavnom gradu, Zanzibaru, nešto manje od 200 000. Zanzibarska luka gleda na zapad, prema Africi. Tako pruža zaštitu od olujnog Indijskog oceana na istoku, ponajprije u sezoni monsuna. Vječno pretrpani trajekti održavaju vezu između otoka i tanzanijskog kopna. No sve više Zanzibarana priželjkuje potpunu neovisnost od Tanzanije. Više od 90% stanovnika izjašnjava se kao muslimani. Tu su vjeru na otok donijeli arapski trgovci. Govore svahili, mješavinu afričkih dijalekata i arapskih, perzijskih i portugalskih elemenata. Jezik je nastao kad su se Arapi morali sporazumjeti s domaćim stanovništvom u području svoga utjecaja na otocima i na kopnu. Društvena klima, izvana gledano, doima se liberalna, unatoč vladavini islama. Afričke prirodne religije još su jako raširene među stanovništvom. Arapski brod Dao nekoć je vladao morem, ploveći sa svojim vrijednim teretom između Dar es Salama i Adena, između Perzijskog zaljeva i zapadnih voda Indije, koje se još i danas zovu Arapsko more. Njegov današnji nasljednik na Zanzibaru, kao i oduvijek, ručno izgrađen, postoji još kao jeftin prijevoz za staro željezo, smeće ili spremnike s vodom. Idealno bi bilo da su prijevoz tereta i radna snaga besplatni. A tako jeftino, onda mora biti i prijevozno sredstvo. Zato današnji kapetan još sam gradi svoj brod, ručno, iz glave, bez ikakvog nacrta. U Zanzibarskom muzeju, nekadašnjoj sultanovoj svečanoj palači, stoji replika domaćeg tipa Daua, čamca Mtepe. Premda naziv Dau potječe iz Perzijskog, pretpostavlja se da je izvorno s juga Indije. I dan danas glasi za kuću čuda. 10 godina poslije izgradnje stajala je na udaru paljbe s britanskih brodova u najkraćem ratu svjetske povijesti.
Sa sidrišta pred palačom ratni su brodovi protektoratske sile Velike Britanije 1896. polusatnim bombardiranjem natjerali sultana u bijeg. Poslije toga otočje više nije bilo dio osmanskog sultanata i sjedište njegove vlade. A baš je 50 godina prije sultan ovamo bio premjestio svoj dvor zbog važnosti Zanzibara za državnu blagajnu. Bilo je tu začina, bijelokosti i robova. S Britancima na otok je došlo mnogo Indijaca. Uglavnom su radili u državnoj službi i gradili hramove. No nakon revolucije 1963. kad je na Zanzibaru proglašena Narodna republika, mnogi su Indijci izbjegli. Danas hinduističkoj kući Božoj očito nedostaje sponzora. Dolazili su ljudi iz Gudžarata i za sobom doveli još Gudžaračana. Kad je Vasco da Gama došao u Zanzibar, jedan mu je Gudžaračanin, koji se zvao Ganishi, pokazao put u Indiju. Bio je pomorac i poznavao je monsunske vjetrove, da bi znao doći ovamo i vratiti se. On je pratio da Gamu u Indiju. Indijska praonica na rubu staroga grada Zanzibara. Žene iz obitelji vlasnika čuvaju dućan. Nekoć je prešla Indijski ocean, a na Zanzibaru se generacijama nasljeđivala indijska podjela na kaste u uličicama Zanzibara. Glača se na drveni ugljen zbog svakodnevnog nestajanja struje. Slučajno poznanstvo na ulicama Zanzibara, student Fadil Ramadan pozvao nas je u svoju kuću da dobijemo predodžbu o njegovoj životnoj situaciji. U sićušnoj kući Fadil stanuje s bratom Džumom. Kod kuće nas je 14 braće, ja sam najstariji. Imam dvije majke, jer se otac oženio dvijema ženama. Fadil ne nudi samo bratu smještaj, nego i njegovu školskom prijatelju pruža mjesto za učenje. Kuću je kupio od ušteđevine koju je zaradio raznim poslovima, koji se ovdje nazivaju sitni poslovi. Ovo je Fadilova kuhinja. Već sam si kao dijete sam omogućio školovanje tako što sam zarađivao. Naviknuo sam na težak život i naporan rad. Brata i njegova prijatelja Fadil je već zarazio svojim nastojanjem da uči kako bi se izvukao iz svoje situacije, pa makar i posve napustio Zanzibar. Po osobnoj sreći ima posve točnu predudžbu. Kad postignem što sam si zacrtao, rado bih se oženio. Kako vidim život, svoju kulturu, svoju religiju. Mnogi se u mojim godinama žele oženiti s više žena. Ali ja ću se oženiti samo jednom. Razgovor prekida jedan od posljednjih monsunskih pljuskova prije sušnog razdoblja. Topla kiša. Možda je to dobar znak za Fadila, koji sanja o tome da uskoro sreću potraži u Aziji ili u Europi. Podne u Mercury baru, točno u luci. U pozadini se čuje glas Freddie Mercurya, i to u zemlji u kojoj homoseksualcima prijeti doživotni zatvor. Bar je sjećanje na britansku pop zvijezdu koji se kao sin indijskih useljenika rodio u Stone Townu kao Faruk Gulsara, prije nego što se njegova obitelj zbog revolucije 1963. iselila u Veliku Britaniju. Stari dio grada Zanzibara zove se Stone Town, jer se sredinom 19. stoljeća sve više kuća gradilo od korajnog kamena. Prije to bila povlastica sultanske obitelji. Od 2000. godine središte grada stoji kao svjetska kulturna baština pod zaštitom UNESCO-a. Od onda se sve više tih starih kuća
prema strogim kriterijima vraća u prvobitno stanje. U jednoj od tih starih kuća, iza dojmljivog drvenog portala, stanuje slikar John da Silva. 74-godišnjaku treba neko vrijeme da se razgiba. No onda ga je teško zaustaviti, nije nam lako pratiti ga kroz uske uličivce. John da Silva imao je već nekoliko moždanih udara i ne vidi na desno oko. Zato mu treba mladi pomagač koji mu po potrebi pruži ruku, ali mu zato smije viriti preko ramena dok slika. Ja sam iz Goje u Indiji. Kad mi je bilo 10 godina, došao sam ovamo s braćom i majkom. Otac je već bio ovdje. Radio je kao krojač, povremeno i za posljednje sultane na dvoru i za prvu damu u doba poslije revolucije. Mnogo se toga tada događalo. Trgovina je ovdje bila vrlo raznolika. Zanzibar onog doba mogao bi se nazvati jednim od trgovačkih centara svijeta. John da Silva, potomak Portugalaca, iseljenik iz nekadašnje portugalske kolonije Goa u Indiji, došao je u Zanzibar, otočje mnogih kultura. Prvo sam radio za britansku državnu službu, a 60. godina za revolucionarnu vladu. Napokon sam se odlučio za samostalnu karijeru. Nisam baš bio presretan s time da radim za šalterom u upravi. Budući da jako volim povijest, arhitekturu i slikarstvo, pomislio sam, pokušajmo s time. U 19. su stoljeću Franjevci iz Marseja izgradili katoličku crkvu Svetog Josipa u Zanzibaru. I ona je čekala da ju netko osvježi unutrašnjost, koja je u toj vlažnoj toploj klimi jako propala. S malo sredstava i pomagača, da Silva ju je restaurirao vjerno originalu i time položio majstorski ispit. A ujedno je to i pravo remek djelo. Moramo znati odakle dolazimo. Isto tako moramo odlučiti u kojem smjeru idemo. Ako ne znaš opisati prošlost, stojiš pred nepoznatim putem i tu ti nema pomoći. Jer ne znaš ni što je iza tebe. Važno je očuvati povijest, svagdje na svijetu, povijest naših predaka. Uz pogled u prošlost razvijamo vlastiti stil, a naša će djeca i unuci to jednako tako činiti. To je jednostavno tako. Slikar i njegov motiv. Mjesto usred staroga grada Zanzibara. Prostor za svakodnevni život. Ljudi se javnim prostorom koriste kao što su to uvijek činili. Tek rijetki znaju vrijednost zgrada koje gledaju svaki dan, a i slika koje pred njima nastaju. Akvareli Johna da Silve dokumentiraju desetljeća u životu staroga grada Zanzibara. A arhitekti se njima rado služe kao predloškom da svjetsko kulturno nasljeđe vrate u prvobitno stanje. Grad Zanzibar. Nedjelja u podne. Država je zatražila mimohod gimnastičkih klubova u ime sveopćeg narodnog zdravlja. Premda iza toga stoji tračak prisile, stanovnici vole ovakva okupljanja i očito im se vesela. Svrha je da među stanovnicima populariziraju sport i više kretanja. Mnogi pate od pretilosti i šećerne bolesti jer konzumiraju sve više brze hrane, premda im mnogo domaćeg voća i povrća zapravo omogućava zdravu prehranu. Sjećanje na doba sukoba između istoka i zapada,
izgrađen od čelika i betona, poklon Njemačke demokratske republike, socijalistički stambeni blokovi. Njemački bratski narod darovao je to u doba predsjednika državnog vijeća Waltera Ulbrichta kao reklamu za poletni socijalizam. Ironično je da tvori golemi križ u kružnom moru kuća otočnog glavnog grada. Ljudi u Zanzibaru, bezbrižni, simpatični, pomalo kaotični. Poslovice na plati. Tko ovisi o svome bratu, umrijeće siromašan. Kanga su šarene marame s mudrim izrekama. Borim se za najbolje, ali nemam sreće. Najslađi ananas raste u blatu. Mazao šambani. Trgovac razmišlja i slobodno prevodi. I love you people. Ljudi, volim vas, moj Zanzibar. Oblici i simboli Afrike. U Zanzibaru se miješaju s bojama iz cijeloga svijeta. Materijal često dolazi iz daleka, primjerice iz Amerike. Snažna boja biljke Bixa orelana katkad izaziva oduševljenje, a elegantan je putnik oko svijeta iz doba velikih otkrića. Upravo 100 metara uzdiže se iz mora najviša uzvisina glavnog otoka Unguče. Na njezinim je padinama nekoć rasla bujna kišna šuma, dok je plantaže nisu potisnule u rijetke, strogo čuvane rezervate. Ime Unguja potječe od ljudi s kopna koji su jednom tako izrazili svoje divljenje prema bogatstvu biljaka i hrane na otoku. Pun tanjur. Za razliku od nekad, mnoge se vrste leptira danas mogu vidjeti još samo na farmama kukaca. Korenji grebeni Zanzibara stvorili su prostrane lagune, koje su obrasle mangrovim šumama. Ovdje se raznim vrstama životinja i biljaka pružaju idealni uvjeti. To su prepoznali i kemijski giganti iz cijeloga svijeta. Uzgajaju morsku travu kao sirovinu za farmaceutske proizvode, i to iz donesenih biljaka koje narušavaju ekološki sustav, čim se nekontrolirano razmnože. Osim toga, posao je loše plaćen i uglavnom su samo žene spremne obavljati ga. Dobivamo mi nešto novca, ali zapravo imamo mnogo više posla nego zarade. I oslijepe, što je posljedica jakog odbljeska sunca na vodi. Svaćaš? Mnogo radimo, a dobit je mala. Tužimo se svaki dan, tražimo veću plaću, ali to nam ne pomaže. Ne dobivamo ništa više. Ali nemamo drugi posao, inače ovo ne bismo radili, shvaćaš? Dobro jutro, a sad moram dalje raditi. Shinuna Ameir stanuje na poluotoku Uzi, koji je od Unguje odvojen mangrovom šumom. Osim ribolova, ovdje je jedini posao uzgoj morske trave. U tom krasnom krajoliku stanovnici još ništa ne zarađuju od turizma. Mnogi umjesto toga jedinom za plime potopljenom cestom mukotrpno putuju na posao, ako ga uopće imaju. Da bi se ekološki turizam spojio sa zaštitom prirode, jedna je udruga mladima Uzija darovala nogometne dresove radi popularizacije novog projekta. Najglasniji je navijač gradonačelnik. On je ujedno i dužnosnik te organizacije, World Unite. Udruga želi nekoć domaće morske kornjače vratiti na Uzi. Stanovnici bi ih trebali prestati loviti, njima trgovati i jesti ih.
World Unite našao je dvije studentice biologije iz Bremena za prve poslove. One će tako završiti praktikum prije diplome. Selo Uzi ima 2000 stanovnika, a još 4000 žive u udaljenim selima i naseljima. Ispred kuća suši se tek nekoliko centa vrijedna morska trava, ta jeftina sirovina farmaceutske industrije. Na jednoj zabačenoj plaži na Uziju, koja je pod zaštitom prirode, trenutačno se grade betonski bazeni za morsku vodu. Sav se materijal ona mora dopremiti volovskom zapregom ili pješice. Muškarci ili žene, svi moraju zapeti. Ova krasna plaža trebala bi postati prirodni dom morskim kornjačama, nada se gradonačelnik koji se vidi kao prvi zaštitnik prirode na Uziju. Uzi je blagoslovljen s mnogim vrstama životinja i biljaka kojih ima samo ovdje. Nadamo se da ćemo projektima i turizmom nabaviti novac za njihovu zaštitu. To može biti samo ekološki turizam, jer drugčije ovdje ne želimo. Ekoturizam, to je gradonačelnik Ali saznao na internetu, snažan je svjetski trend. No njemu trebaju ciljevi, veze, odredišta. Jedno se od njih upravo ovdje gradi, a time će se nešto vratiti i prirodi. No za dvije djevojke iz Bremena to prije svega znači kopati. Ovo je zaista fizički rad. Punimo vreće pjeskom, kopamo bazene, gradimo zidove da bismo vodu zatvorile u bazene. To je sve timski rad. Preko organizacije World Unite, koju smo našli na internetu, uspostavile smo kontakt i poslije je sve išlo vrlo brzo. Mjesec, dva i mi smo kupile kartu. Sad smo tu i uživamo. Gradonačelnik Ali i sam rado pomaže, među ostalim i zato da bi pratio reakcije svojih suseljana na pridošljice. Dakle, osjeća se da je ovo muslimanska zemlja. Uvijek nosimo duge hlače i majice. Ne odjevamo se onako slobodno kao u Njemačkoj. To je i dobro prihvaćeno. Inače, svi su ovdje jako otvoreni prema nama, a kada se izgubimo u selu, sve nam rado pomognu jer znaju gdje stanujemo. U ovaj bazen, čim bude gotov, trebaju doći morske kornjače koje će otkupiti od ribara. Tako ekolozi žele spriječiti da kornjače dospiju na tanjur. Ribari točno znaju kamo s mesom kornjače ako koju ulove. U malim se porcijama razdijeli na određena mjesta koja su dogovorena i prije nego što se kornjača nareže. Bili turisti ovdje imali što vidjeti? Naš vodič Said Isa želi doznati. Stativ s kamerom predaje vraću Omaru Hadžiju, dok si gradonačelnik diže nogavice. Biće dakle mokro. Plan je da vrač Omar putnike iz dalekog svijeta upozna s domaćom prirodnom medicinom. No infrastruktura još izaziva sažaljenje. Čamčić više nije dobar ni za što, ali naša današnja vožnja samo je pokus koji ni na što ne obvezuje. Vrač Omar dojma se posve opušten, pa se upuštam u pustolovinu. Sedam putnika u trulom čamcu na vesla, četiri naprijed u čunu s motorom i potpornjima koji nas vuče. Malo se pribojavam, ali ipak je vožnja među otočićima Uzija prekrasna.
svojim dolaskom ometamo ribare koji se kupaju. Tek u posljednji čas primjećuju tri žene u čamcu. Omar, poznavatelj duhova i biljaka, sigurno nas vodi na kamenitu plažu ovog otoka daleko od svake civilizacije. Omar je rođen ovdje na Paodiju. To je i preduvjet za to da bude vrač na ovom području. Od toga se pravi lijek za glavu koji se pije. Lijek protiv preklade već sam vam pokazao. Kad pripravljam i sredstva za odnose, primjerice ako se susjedi posvađaju, ili za ljude koje zaposjede demon, ili kod parova koji se vole, ali se uvijek tuku. Lijekove sam pripravljam. Kve-kve pomaže da se očistite. Jedan grm je ženski kao vi, a drugi muški kao ja. Ovaj grm zove se mohopo. Listovi mu divno mirišu na limun. Pomirišite. Sa svih strana dolaze ljudi koji Omara pitaju za savjet ili traže neko ljekovito ili čarobno sredstvo. Vjeruju da Omar može tako upravljati dobrim i zlim duhovima da čovjeku budu od koristi. Od ovoga se pravi vudu da nekoga otjerate. Kad te neki susjedi živcira, možeš ga tako natjerati da se odseli. Omar je svoj položaj brača, tako reći, naslijedio, jer ga je otac izabrao nakon što je kod sina otkrio neke sposobnosti. No, kušanjem saznajemo, voda je mlačna i ima okus pomorskoj soli. Tri četvrt zanzibarskog stanovništva potječe od afričkih robova. Afrička vjera u prirodu i duhove održala se kao tradicija i nesmetano se miješa s islamom. I revolucionarna je vlada Zanzibara bila suočena s tim tradicijama kad je na ravnom tlu sagradila višekatne stambene blokove po uzoru na bratski narod Njemačke demokratske republike. Ubrzo nakon revolucije u Zanzibaru prva je došla skupina iz Njemačke, bilo je to 1964. da bi sagradila ovakve kuće i da Zanzibarci osjete kako se živi u socijalizmu. Ljudi se nisu željeli useliti jer tko živi na katu ne može noću letjeti s duhovima. Tako se u Africi doživljava duhovni smisao sna, kao noćna razmjena između čovjeka, duhova i predaka. Prvi je predsjednik želio da ljudi imaju bolji život, no zbog tradicije ljudi baš nisu rado išli u ovakve blokove stanovati na drugom ili trećem katu. Je li tu bilo i vjerskih razloga? Ne, nisu to vjerski razlozi, nego tradicija. Inače, naš vrač Omar Hadži kaže da noću s glavnog otoka Unguđa na drvenom tanjuru leti na susjedni otok Pemba i da se vraća točno prije izlaska sunca. Nama preostaje samo drveni tanjur svijeta tehnike, avion. Drugi otok po veličini u otočju Zanzibara jest Pemba.
brežuljkast je, ima više bregove od Unguđe i glasi za osobito plodan otok. Na stablima zaštićenih prašumskih područja, među plantažama i poljima, živi pembaški letipas. Ima ih samo ovdje i čuvaju ih lovočuvari. Na putu kroz unutrašnjost otoka prolazimo kroz jednu od posljednjih prašuma na Pembi, vozeći se po blatnoj cesti. To je jedina cesta koja vodi na sjeverni vrh otoka. Promet radne snage. Ono što izgleda kao prašuma, moglo bi biti i plantaža. Njoj pripadaju divovi poput ovog stabla manga ili u dnu stabla manioka i kardama. Nekoć je omanski sultan na Pembi uglavnom dao zasaditi plantaže klinčića. Posao su obavljali ukradeni robovi, a zaradu je omanski dvor ostvarivao u prekomorskim zemljama, na tržnicama oko Indijskog oceana. Mi ovdje na Pembi proizvodimo u skladu s bioorganskim metodama, što znači da ne upotrebljavamo kemikalije. Naša je površina mala, to moramo uzeti u obzir. Stoga primjerice sadimo razna stabla jedno kraj drugog, koja šire određen miris, pa se međusobno brane od kukaca. To je velika prednost toga sustava. Guli se kora cimetnjaka. Kamo god pogledamo, radi se ručno. Guagamoyo, tako se zove ovo selo. To u prijevodu znači ostavi svoje srce ovdje. Jedna ulica, šačica kuća i džamija koja izgleda kao i sve druge kuće. Sav se urod prvo rasprostre na rubu ceste. Kora cimetnjaka prvo se suši na tropskome suncu. Početkom 60. godina 20. stoljeća zanzibarski su revolucionari proglasili obitelj temeljem socijalizma i razdijelili većinu dvorskih posjeda domaćim seljacima. Zemlja klinčića u rukama seljaka. No od toga nije nastao raj. Ovdje se samo mali dio uroda smije prodati ljudima iz okolice ili turistima. Većina ide državi po cijeni koja uglavnom pokriva tek troškove. U usporedbi sa zaradom to je previše posla. Osim toga, velika je konkurencija. Mi ovdje radimo vrlo kvalitetno, ali rezultat je jadan. Na arapskom se Pemba zove Al Jazira Al Chadra, zeleni otok. Na sjevernom vrhu nalazi se ova široka uvala. Neće je uništiti ni jedno hotelsko odmaralište, jer je opće dobro i ne može se prodati. Zanzibar. Prije 300 godina počeo je uspon grada i otoka da bi postali najvažnija trgovačka metropola u cijelom Indijskom oceanu. Na mjestu portugalske kapelice omanski sultan dao je se graditi utvrdu kako bi netom istjerane Portugalce spriječio da ponovno osvoje otok. Poslije su uz nju gradili palače,
Među ostalim i jednu za glavnu sultaniju na mjestu gdje se danas nalazi kuća čuda. Većina istraživača Afrike u 19. stoljeću pokucala je na vrata palače kako bi dobili potporu za svoje ekspedicije. Među njima i Velšanin Henry Stanley i Škot David Livingstone, koji je odavde krenuo na svoju posljednju afričku misiju i čiji je kovčeg s lijekovima ovdje sačuvan. Dobre veze Zanzibarskog dvora sve do sredine tada još nepoznatog kontinenta za koji su se istraživači zanimali potjecale su od trgovine slonovačom i robovima. To su povjerili Arapinu kojeg su zvali Kukavica ili na Svahiliju Tipu Tip. Njegovo je ime izazivalo strah od obale tadašnje Tanganjike do središnje Afrike i pratilo odrede koji bi se pojavili na polju i muškarce, žene i djecu stavljali u lance. Na nekadašnjoj središnjoj tržnici robova u Stone Townu danas se toga prisjećaju uz ovo spomen obilješje. Anglikanska katedrala odmah pokraj njega već je potkraj 19. stoljeća izgrađena kao spomenik borbi protiv robovlasništva. Više od 10.000 robova godišnje ovdje je mijenjalo vlasnika. Ispred oltara označena je točka na kojoj su nekoć bičevali neposlušne robove, isto po nalogu Tipu Tipa, Kukavice. Unuk danas u kući svoga djeda. Njegova baka bila sultanova kći. Time je Fuad Ali Salim kraljevske krvi i turistička atrakcija. Što on misli o svome djedu kao najvećem trgovcu robljem svoga vremena? Mislim da je poslove zapravo vodio prema tuđem nalogu. To nije dolazilo odavde, nego iz Saudijske Arabije. Ja na to ovako gledam. Moj djed išao na posao kao i svaki drugi čovjek. Tipu u Tipovu kuću krase golema arapska drvena vrata, kakvih u Stone Townu ima još nekoliko. U uskoj je uličici i tek nekoliko metara udaljena od morske obale. Moram se svima ispričati u ime svoga djeda. Meni je jako žao svih koji su patili, ali to je jednostavno stvar prošlosti. Danas ja s time nemam više problema. Fuad Salim ima otvorenu kuću. Glasna obitelj i susjedstva stiže u posjet. Moja se djeca bave svojom budućnošću, rade u uredu. Ili kao kapetan ili vojnik. Ali rekao sam im da je njihov pradjed otimao ljude da bi obavljali posao u vrtu ili u kući. To znaju. O Tipu Tipu piše u svim enciklopedijama. Njegovu kuću posjećuju ljudi iz cijeloga svijeta. Pa ipak, kao i cijeli Stone Town, stoji pod zaštitom UNESCO-a kao dio svjetskog kulturnog nasljeđa. Još prije nekoliko godina u Tipu Tipovoj kući svojem položaju u Indijskom oceanu Zanzibar zahvaljuje i svoj uspon i svoju propast. Nisu samo britanski ratni brodovi prijetili sa sidrišta pred sultanovom palačom, nego i njemački. U vrtlog njemačke i britanske kolonijalne politike u drugoj polovici 19. stoljeća dospjela i Salma, kći sultana Saida Saida, princeza Omana i Zanzibara. U trećem mjesecu trudnoće pobjegla je s njemačkim trgovcem Heinrichom Rittel, preuzela ime Emily i preobratila se na kršćanstvo. Nakon što je otac njezine djece poginuo u Hamburgu, a ona prema hamburškom zakonu nije mogla naslijediti muževu imovinu, ostala je bez sredstava za život. Godine 1886. objavila je memoare jedne arapske princeze, u kojima pripovijeda o djetinjstvu u rodnoj kući na Zanzibaru, palači na rijeci Beit El Mtoni. Da bi mogla tražiti zanzibarsko nasljedstvo, koje joj je oduzeto, molila je u to doba i Ota von Bismarcka za potporu.
Njemački je kancelar zaista kraće vrijeme i razmišljao o tome da u svojim sukobima s Velikom Britanijom oko istočne Afrike osnuje novu njemačko-zanzibarsku dinastiju s Emily Rite kao sultanovom majkom i sinom Rudolfom kao novim sultanom. Većinu posjetilaca zanima priča o Salmi, jer to što je Salma u ono doba učinila vrlo se rijetko događalo. Zamislite, Salma je bila članica kraljevske obitelji i sultanova kći. A zbog ljubavi je zaboravila sve oko sebe i pobjegla s muškarcem. To ljude zanima. Biste li mogli sebe zamisliti u toj ulozi? Ne mogu zapravo reći. Nikad ne znaš kako će ljubav na tebe djelovati, kako te mijenja. Ne možete zapravo ništa reći prije nego što se i sami nađete u takvoj situaciji. Ljudi na Zanzibaru zavoljeli su Emily Rite i podigli joj spomenik. Samo jedno joj ne mogu ni danas oprostiti, da je s islama prešla na katoličanstvo. No, mnoge Zanzibarce čežnja za putovanjem vuče u suprotnome smjeru. Dok im se želja ispuni, valjda još ima dovoljno vremena da uživaju u onome što već danas imaju.